Znate za opasna mjesta na kojima vozači brzo voze, a na njima nema nadzora policije? Od sada ih možete predložiti policiji. Građani do 10. travnja mogu predložiti lokacije na području cijele policijske uprave Primorsko-goranske županije na kojima smatraju da je potrebno nadzirati brzinu prometa. Policija želi biti u službi građana i pozivamo sve koji imaju interesantne lokacije vezano za nadzor brzine da se jave i obrate se na naš e-mail ili putem naše web stranice. Sve prijedloge građana policija će analizirati. Mi ćemo te sve lokacije koje budemo dobili od građana analizirati i vidjeti da li sukladno zakonu i pravilniku o načinu mjerenja brzine možemo ispuniti te zahtjeve. Ako odgovaraju i zakonu i pravilniku, izvršit ćemo mjerenje na tim lokacijama. Nakon analize svih dostavljenih prijedloga građana, policija će izabrati lokacije. Na njima će u 24-satnoj akciji nadzirati brzinu vožnje. Neke od građana koji se budu htjeli uključiti, pozvat ćemo i u samu akciju, dakle bit će nazočni mjerenju brzine. Na odabranim mjestima postavit će se nadzor. Građani su puni prijedloga. Jedno je mogli ovako u noćnim satima po gradu. Da, sad sam se sjetio gore kod toplane prema na Turniću. Na ovoj cesti? Da, na onoj. E, gore je mogli malo više. Pehlin, na primjer, gdje ja živim, na glavnoj cesti promet je dosta brz, ali ne regulira se nikako, svako toliko su znali biti prometne. Stanujem tu na Sušaku, tu gore ti motoristi prolete po 200 na sat. I auta, i to napucavaju gasa, ja sam odmah više ulice gore, 3D. To mi je stalno, pogotovo subotom, nedeljom, petkom. Tu ne smiješ preći cestu kako jure. Akcija se odvija treću godinu za redom. Nepropisna i neprilagođena brzina i dalje jedan od glavnih uzroka stradavanja u prometnim nesrećama. A ovom akcijom se nastoji unaprijediti stanje sigurnosti prometa na cestama.